Općina Kiseljak u svibnju ove godine nije pretrpjela veće štete od poplava, te se i zbog toga može reći kako su sve planirane aktivnosti, poslovi i projekti za 2014. ispunjeni, to jest odrađeni. U nekim dijelovima čak i više nego što smo ovoga planirali. Uradili smo brojne i započeli brojne infrastrukturne projekte, prije svega to je putna infrastruktura, zatim komunalni projekti koji se tiču vodoopskrbe, zatim odvodnje. I ono što me posebno raduje da smo evo prije mjesec dana krenuli sa radovima na izgradnji infrastrukture u radnoj zoni Brestovsko Dugopolje, a to nam u 2015. otvara jednu novu perspektivu kada je u pitanju rješavanje gorućeg problema općine Kiseljak, a i svih općina u BiH, to je suzbijanje ili smanjivanje jako velikog broja neuposlenih, posebno mladih ljudi. Jedan od najvažnijih projekata za 2015. je izgradnja otkupne stanice za proizvođače jagodičastog voća. Budući da smo evo i proteklih godina, a i za narednu godinu planiramo ponovo poticati naše građane koji imaju poljoprivredno zemljište, da nije zapušteno već da ga kultiviziraju, idemo sa jagodičastim i bobičastim voćem, a uz to i da uradimo i pripremimo otkupnu stanicu i da pripremimo hladnjaču. Tako da imaju siguran otkup, kroz to mislimo, evo, kroz ona obiteljska gospodarstva, otvoriti značajan broj radnih mjesta, jer jedinu šansu koju osobno vidim i za koju smo mi procijenili ovdje u općini Kiseljak, to je ovoga poljoprivreda. Tu u kratkom roku sa vrlo malo ulaganja možemo otvoriti popriličan broj radnih mjesta. Mladi ljudi općine Kiseljak iskazali su se i u ovoj godini na polju dragovoljnog rada i humanitarnog angažiranja. Jako veliki broj mladih ljudi u općini Kiseljak je bez posla. I unatoč tom problemu, koji je jako veliki životni problem, ono završiti školu, nakon školovanja osigurati radno mjesto, egzistenciju ovoga, i ići u život, utemeljiti, osnovati svoju obitelj i graditi zajednicu. Ponosan sam na mlade ljude, pogotovo, evo, već smo spomenuli, imali smo ovoga poplave, jako veliku prirodnu nesreću, gdje su upravo mladi ljudi bili pokretači inicijative prikupljanja pomoći onim najpotrebitijim, evo, prije svega kad su u pitanju poplave. Koncom ove godine i tijekom cijele 2014. godine mladi ljudi u općini Kiseljak se angažirali na prikupljanju pomoći socijalno ugroženim obiteljima, obiteljima koji su u stanju socijalne potpore, a posebno me raduje kad se nađe netko, jedan njihov vršnjak ili vršnjaci koji su u pritisnuti teškom bolešću, a znamo svi u kakvim su financijskim problemima obitelji, pogotovo kad se tu nalazi još i teška bolest, da su svojim angažiranjem prikupili značajna sredstva i barem na taj način olakšali patnje obiteljima koje je zadesla ta velika nevolja. Upravo zbog mladih, ali i želje da se kroz druženje i zajedništvo zakorači u novu godinu, organizira se na Silvestrovo doček nove godine na otvorenome. Nismo angažirali nikakve velike estradne zvijezde, naš lokalni kiseljački bend, Vertigo bend, to su sve naši momci ovoga odavde glazbeno obrazovani, zatim će i jedna mlada skupina, rock skupina iz Fojnice nastupati, da se i oni malo afirmiraju i u onim pauzama, evo, tu će biti disk DJ koji će zabavljati građane koji dođu ovoga na doček nove godine na otvoreno. Na koncu 2014. godine svim svojim kiseljačankama i kiseljačanima želim sretnu i uspješnu 2015. godinu.